Dobar dan, u ovom tutorialu danas ćemo vam pokazati odgovori na prvih 50 pitanja o Do Impossible Quiz. Govorit ću vam ako treba ovako na nekim težim pitanjima, ali pogledajte. Prvo, forward. Zatim stisnite ovo gdje piše KO, to je ok, samo naopak. Ovdje isto nemojte ništa stiskati, nego danas sve gdje piše u pitanju. Put the mouse in here. Sad neko stisne desni klik i ovako se provoza dovodi, znači ovako. Ne mora ništa se dogoditi. Drugi napravili drugačija stvar, drugi se ovako totalno provozaju u područja od igrice i samo dođu do ovdje. I stisne next question. Onion shells. Elephant. I sad ovdje negdje u ovom području vam je zelena hačica je, kao što vidite, opet ne pokazuje nešto. Yes. Stisnite that one, ispričavam se. Proteza. Zatim slovo na, najmanje vam je ovdje gore točka na i, gdje sad držim. Sad vidite dva isto mjesto, flipping i torch. Onda P, O, R, S, E. Zatim H. I sad ovdje 24 minus 1, to je 17, ovdje se stavio 18, 16 puta 10, 31, 2 i nešto što ne mogu ja reći, ali uglavnom 17 je točan odgovor. 18. pitanje, stop, s čime možete zaustaviti sat i ja sam stisao čekić i upalilo je. Zatim plavo, narančasto, kao što vidite, zeleno i žuto i next, odnosno go, DLC. Sad, možeš se dokažiti. I sad ću vam se ovdje pokazat, znači tu, točno, i skip. Brain. I ovdje je sorry no skipping, ali uglavnom kažem vam da stisnete V lies, how you kill the world, shoot wish, znači onda treće po redu, 28. pitanje, evidence, ignorance, i opet možete onako da se provozate ili da se mučite, ja ću jednostavnije. 3 puta up, onda baby with human faces, 7, i sad maknete samo miša sa ekrana da se ne vidi, onda slonovi prođe, ako stavimo oni će se vratiti. I sad sam malo sačekamo par sekunde i onda opet sačekamo dok se kostur ne makne i dok ne dođe zeleni smajlić ovaj. Walk, no way, Mary Rose, ovdje. Sad jedino što možete je ovako da se provozate. Zatim afro, 42. to je ovdje. Tom Cruise. Onda sada pomaknete ovako u stranu, ne morate ništa ovako slagat, ali ovo se ne da pomaknuti, znači i ovdje u sredini gdje je minijaturna točkica stisnete ovdje. Zatim gornje, znači drugo po redu, da ovdje nasuprot toga. Zatim stavite gdje je strelica točku i onda će se pokazati tu. Odnosno ako niste stavili na vrijeme onda stražite i opet ćete naći, ali to samo umara i troši vrijeme. I kao što vidite ja se mučim. Snake. I sad slap me do, to je predposljednje pitanje. Tako, i sad samo stisnete OK i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!